Maja Sopta, devojka koja je postala poznata javnosti kada je nestao Matej Periš iz Splita, za kojim policija i danas neumorno traga od 30.12.2021. godine. Nakon nestanka Mateja Periša i njene ispovesti, gdje su mnogi komentarisali kako je lagala i kako je povezana sa Matejevim nestankom, doživjela je veliku tragediju. Naime, u grupi podrške za Mateja Periša osvanuo je post gdje je jedna članica grupe objavila sljedeće. Ljudi moji, ovo je grupa koja se ne zove Molitve za Mateja. Vama za obavijest, Maji Sopti je umrla baka, pa obzirom da je mnogima Maja po jeziku i mozgu, mogli bi joj izraziti sućut, da ne bude da samo ribate pod sa njom, napisala je članica grupe. Nakon što je Maja rekla kako je Matej odbila poziv kobne noći, a uz to i dodala kako nije mogla da parkira automobil zbog leda i kiše i zbog toga odbila poziv prijatelja, mnogi su počeli da je osuđuju jer te noći u Beogradu nije bilo ni kiše, ani leda.